U Nacionalnom parku Krka svečano je obilježen jedan od najvažnijih datuma hrvatske, ali i svjetske industrijske povijesti. Prije točno 130 godina, 28. kolovoza 1895. godine, na Skradinskom buku u pogon je puštena hidroelektrana Krka. Te večeri Šibenik je postao prvi grad na svijetu obasjan električnom rasvjetom na izmjeničnu struju dobivenom iz hidroelektrane. Vizionarski pothvat djelo je tadašnjeg gradonačelnika Ante Šupuka i inženjera Vjekoslava Majsnera, čime je Šibenik ušao u sam vrh svjetskog tehnološkog napretka. Povodom velike obljetnice javna ustanova Nacionalni park Krka u suradnji s Državnim arhivom u Šibeniku postavila je izložbu na Skradinskom buku koja posjetiteljima približava hrabro i napredno razmišljanje Šibenčana krajem 19. stoljeća. Ponosni smo što valoriziramo industrijsku baštinu, predstavljamo je svim posjetiteljima našima, ali i cijelom svijetu. I isto tako sretni smo što smo imali mogućnost 2006. godine početi sa istraživanjima naše hidroelektrane Krka koja je zapravo 1945. godine srušena, a mi smo je uspjeli restaurirati i konzervirati i na taj način sačuvati za sve buduće generacije koje dolaze. Naravno, ovim putem i zahvaljujem obitelji Šupuk koje su sigurno ponosni potomci ove vrijedne industrijske baštine i koji zajedno sa Nacionalnim parkom Krka njeguju i dalje pričaju priču o ovoj izuzetnoj važnoj povijesti. Industrijska arhitektura na rijeci Krki svjedoči o velikim tehnološkim postignućima koja su promijenila način života ljudi. Mi danas slavimo hrabrost, odlučnost, ali i vizionarstvo tadašnje intelektualne kreme šibenskog kraja i samog slavnog gradonačelnika Šibenika Ante Šupuka. Čast je naravno i ponos biti i građanin Šibenika, Šibensko-kninske županije, ali isto tako i dužnosnik koji doprinosi sjećanju, kulturi sjećanja na sve te slavne trenutke našeg kraja. Hidroelektrana Krka uvrštena je na popis povijesno važnih inženjerskih postignuća u svijetu. Zanimljivo je da je s radom započela samo 2 dana nakon najpoznatije hidroelektrane na slapovima Nijagare u Sjedinjenim Američkim Državama. To je stvarno jedan događaj koji obilježio, mislim, kako grad, tako i ono doba, jer bilo je vrlo teško se probiti da se uvede tako nešto i to u jednom malom Šibeniku. Mislim da mi danas bi trebali znatno više to kapitalizirati, jer biti prvi u svijetu, odnosno u Europi svakako, znači puno. Ja sam uvjeren da bi mnoge zemlje to drugčije to iskoristila. Da je javnost nedovoljno upoznata s ovim velikim povijesnim postignućem, smatra i najmlađi potomak slavnog šibenskog gradonačelnika Ante Šupuka. Mislim da stvarno premalo ljudi zna čak i na području Šibenika, a da ne govorim dalje, o tome, što mislim da nije pravilno, jer je to, znači Šibenik ipak bio prvi grad na svijetu sa javnom rasvjetom. Svi smo ponosni u obitelji na to i nadam se da će se u budućnosti više govoriti o tome, možda čak i u nekim knjigama da će biti, jer to je ipak velika stvar. Hidroelektrana Krka prije 130 godina donijela je svjetlo Šibeniku i zauvijek promijenila povijest. Iako više nije u funkciji, ostaci njezine zgrade i danas se mogu posjetiti, a zaštićeni su kao kulturno dobro Republike Hrvatske. Ova hidroelektrana ostaje upamćena kao pionir svog vremena. Danas izložbom na Skradinskom buku podsjeća nas koliko je važna sinergija prirode, znanosti i hrabrih vizionara.